Poštovani gledatelji, ja sam Mirjam Petretić-Coha i gledate vijesti Mreže TV. Vodstvo Kutine, predvođeno gradonačelnikom Zlatkom Babićem, dva mjeseca prije isteka tekuće godine predstavilo je nacrt proračuna za sljedeću godinu. Prema planiranim brojkama 2019. godine Kutina bi trebala imati veći proračun od ovogodišnjeg za gotovo 20 milijuna kuna. U Kutini je počela javna rasprava o nacrtu proračuna za sljedeću godinu. Proračun je predstavljen javnosti. Kako je tom prigodom istaknuo gradonačelnik Zlatko Babić, Kutina će i 2019. godine imati razvojni proračun koji nastavlja sa svim ovogodišnjim pomoćima. U odnosu na tekuću godinu, proračun za 2019. iznosit će nešto više od 154 milijuna kuna. Glavne njegove karakteristike su ono da nastavljamo naše projekte koje smo započeli u 2018. godini, s tim da pripremamo naravno i nove projekte i nastojat ćemo realizirati sve to što smo pripremili. Veći dio tih projekata ovisi o EU sredstvima. Nadamo se da ćemo tu biti uspješni kao što smo i do sada bili uspješni. Pročelnik za financije Ivan Crnac pojasnio je financijsku stranu nacrta proračuna za iduću godinu. Proračun planiran je na razinu 154 miliona 614 tisuća kuna. On je za 20 milijuna veći od proračuna prošle godine, jasno ove godine, iz razloga što smo mi morali staviti u proračunski plan i sredstva kredita kojeg refinanciran. Imamo značajna sredstva s osnova ostvarivanja prihoda od pomoći, znači to su energetske sredstva Europske unije i sredstva od ministarstva, odnosno od županije. Sa tim sredstvima su financirali određene projekte u športu, kulturi, obrazovanju. Na predstavljanju nacrta proračuna za sljedeću godinu gradonačelnik Babić istaknuje da će projekti koje pripremaju u ovoj godini obilježiti buduće investicijsko razdoblje u Kutini. Prije svega projekt aglomeracije gdje ćemo osigurati vodoopskrbu svih naših prigradskih naselja kao i sustav odvodnje u dijelu centra grada gdje ćemo ga obnoviti i u prigradskim naseljima izgraditi. Taj projekat je vrijedan blizu 400 milijuna kuna i tu će biti potrebna značajna sredstva grada Kutine i našeg komunalnog poduzeća Mostovine d.o.o. Babić je najavio da grad nastavlja s pripremama za izgradnju zgrade na Trgu doktora Franje Tuđmana te izgradnju mosta preko Kutinice. Dalje ide i obnova cesta u prigradskim naseljima, za što je predviđeno 10 milijuna kuna. U planu je izgradnja sortirnice, reciklažnog dvorišta i kompostarnice, što je investicija veća od 20 milijuna kuna. Grad je planirao i novac za nabavu udžbenika, za božićnice umirovljenicima, ali i za izradu projektne dokumentacije za izgradnju komunalne infrastrukture u kutinskim poduzetničkim zonama. Značajna sredstva, koja će biti daleko veća nego prethodnih godina, uložit ćemo u aktivnosti za pronalazak investitora i dovođenje investitora u grad Kutinu. To je upravo na tragu onoga što je sadašnja vladajuća koalicija u Kutini, predvođena gradonačelnikom Babićem, obećala građanima Kutine, a obećala je pravu gospodarsku obnovu grada za dobrobit svih njegovih građana. Krajem rujna 2018. godine u Bjelovarskom područnom uredu Hrvatskog zavoda za zapošljavanje registrirano je 4569 nezaposlenih osoba. U usporedbi s rujnom prošle godine broj nezaposlenih manji je za 30,6%. Podaci su naizgled dobri, no treba uzeti u obzir činjenicu da je prije 7 godina u Bjelovaru bilo 2000 više zaposlenih osoba nego što ih je danas. Bjelovarski područni ured Hrvatskog zavoda za zapošljavanje krajem rujna ove godine registrirao je 4569 nezaposlenih osoba. U usporedbi s prethodnim mjesecom broj nezaposlenih manji je za 165 osoba, a u odnosu na rujan 2017. godine broj nezaposlenih manji je za 2013 osoba. Najviše nezaposlenih na području Bjelovarsko-bilogorske županije broji se u ispostavi Bjelovar, njih 2200, što je za 917 manje nego u rujnu 2017. godine. Statistike su dobre, no stvarnost je malo drugačija. Nikad nisam zadovoljan, razumijete. I uobičajeno se političari vole hvaliti sa brojkama o nezaposlenosti. Ja više volim gledati podatke o zaposlenosti. Nezaposlenost je rekordno niska u gradu Bjelovaru, negdje oko između 5 i 6%. Ne znam kad se to zadnji put dogodilo, ali moramo pogledati istinu u oči. Zaposlenost je 500 ljudi više prilike radi danas u gradu Bjelovaru nego prošle godine, što je izuzetno dobro. Međutim, daleko je to još od 2011. godine kad smo imali gotovo 2000 ljudi više zaposlenih u gradu i kad smo imali 3 do 4000 više radno aktivnih i sposobnih, dakle na burzi rada, nego što imamo danas. Evidentno da je jedan dio ljudi otišao.
nije toliko bitno samo podići zaposlenost u Bjelovaru, već je bitno kakvu zaposlenost želimo, dodao je gradonačelnik Hrebak. I ono što mene pogotovo veseli je upravo dolazak IT-evaca, i to su plaće preko 10 ili 15 tisuća kuna, i da se što više građana upravo nađe u tom sektoru, jer imamo na kraju krajeva tu perspektivu, imamo i veleučilište, imamo i veliki broj studenta koji su studirali i na informatici u Varaždinu i na elektrotehnici fakultetu. Zašto su oni bitni? Pa oni mogu biti pokretači. Znate, nas koncentracijski krugovi i tu će se onda zatvoriti neka priča pa će oni više trošiti, pa će i neke nove se branše stvarati, pa će se jačati na taj način upravo gospodarstvo. Tako da ja više volim brigu voditi o tome kakve su struktura plaća u gradu Bjelovaru, kakva je struktura zaposlenih u gradu Bjelovaru i da podižemo standard građana grada Bjelovara. Pomaže se razvoj gospodarstva putem niza poticajnih mjera, od kojih je zasigurno najpopularnija ona naziva tax free. Tako svi poduzetnici koji u Bjelovar donose nove investicije prilikom izgradnje gospodarskih kapaciteta, otvaranja najmanje 10 radnih mjesta i zadrže zaposlenike u radnom odnosu najmanje 5 godina te izgrade objekte u roku od 3 godine od pravomoćnosti građevinske dozvole, imaju pravo kupnje zemljišta po povlaštenoj cijeni od 1 kune po četvornom metru. Također, 1 kunu će ih stajati komunalni doprinos i komunalna naknada. Uz sve energetske obnove koje se trenutno odvijaju na području grada Novske, nedavno su počeli radovi na energetskoj obnovi društvenog doma u Novoj Subotskoj. To će dati potpuno novo ruho tom objektu koji puno znači prije svega mještanima tog naselja. Grad Novska pripada među gradove koje se naveliko dao u energetsku obnovu brojnih zgrada na svom području. Osim energetske obnove osnovne škole Novska te tamošnjih područnih škola, kao i zgrade u kojoj je nekada bila knjižnica, energetska je obnova počela i na još jednom objektu na području grada Novske. Riječ je o domu u Novoj Subotskoj. Vidimo tamo skelu, počelo se raditi, šta je u planu da se napravi i plan završetka istih. Kako je istaknuo zamjenik gradonačelnika Novske Siniša Kesić, riječ je o investiciji koja se sufinancira europskim novcem. Projekt je sufinanciran sredstvima Europskog fonda regionalnog razvoja. Kompletnu natječajnu dokumentaciju za nas je izradila i provela ispostava Simore Sisačko-Moslavačke razvojne agencije ovdje u gradu Novskoj. Naše gradske službe odradile su javnu nabavu. Ukupna vrijednost radova je 987 tisuća kuna. Prihvatljivi radovi koji će biti obavljeni ovim projektom su fasada, cjelokupna fasada, znači vanjska ovojnica na domu, izmjena vanjske stolarije, izrada plinske instalacije, elektroinstalacije, grijanja, i samo jednim malim dijelom je bila prihvatljiva obnova krovišta. Kako je pojasnio zamjenik gradonačelnika, obnova cijelog krovišta nije bila prihvatljiva jer se ne radi o grijanom prostoru, pa će ostatak obnove krovišta sufinancirati sam grad Novska. Svi radovi na energetskoj obnovi društvenog doma u Novoj Subotskoj trebaju biti gotovi do kraja ove godine. Kada je riječ o razvoju i unapređenju komunalne i prometne infrastrukture, možemo reći da je Sveta Nedjelja jedan od onih gradova koji pridaju veliku važnost upravo tome. Stoga je rekonstrukcija cesta bila i glavna tema na aktualnom satu 16. sjednice Gradskog vijeća Svete Nedjelje. U prepunoj gradskoj vijećnici izmjenjivala su se pitanja važna za grad Svetu Nedjelju. Vijećnici su iskoristili aktualni sat kako bi postavili pitanja gradskim čelnicima. Jedno od pitanja koje je zanimalo vijećnike vezano je uz rekonstrukciju pojedinih cesta. Imam dvije točke dnevnog reda u ime stranke 365, a prva točka je vezana na izgradnju i projekte da li su gotovi za pranje Tuđmana na ulicu i za staru cestu Bestov je Strmec. Što se tiče nogostupa za Franja Tuđmana, hvala na upitu, znači projekt skroz do Podsuseda je završen. Znači tu smo predvidjeli znači obostrani nogostup, s time da ćemo sigurno ići sa prvom fazom, što smo planirali kroz 2019. godinu sa širokim nogostupom i biciklističkom stazom. Ista stvar je što se tiče stare ceste. Na staroj cesti su tu još uvijek znači, u postupku postavljanja dvije autobusne stanice i sukladno s njihovim postavljanjem će se samo nastaviti znači, nogostup da se taj dio prometni riješi. Vijećnik Božidar Jedvaj tražio je pojašnjenje vezano za integrirani javni prijevoz. Gradonačelnik Zurovec detaljno je odgovorio na ovaj upit. To je ideja da javni prijevoz bude što je više moguće povoljniji znači za građane. Jo?
da tako nekako probam sumirati. Znači da se preklapaju i polasci, na primjer, da imate autobus, vlak i sve ostale stvari. Tamo gdje ne vozi vlak, da jednostavno se nastavi autobusna linija i slično. Znači to je u principu ta ideja integriranog prijevoza, gdje smo u principu mi potpisali ugovor sa HŽ putničkim prijevozom, znači da se taj dio pokrije. Jedna od važnijih tema zasigurno su i projekti vezani za nogostupe u gradu. Što se tiče Sigeta i nogostupa i da u principu se vežem na ovaj dio vezan za sportski dom, bio sam tamo, vidio sam, to je malo viši, znači nogostup rubnjaci jesu više, no s obzirom da tu ide i novi sloj asfalta, moći će se auti popet, znači tako da za parking, znači tek dok su utakmice nećete biti uskraćeni. Što se tiče priključaka u Žukcima, koliko imam informaciju, sad koliko naravno je vjerodostojna, znači vodoopskrba i odvodnja je krenula u obilazak, znači ljudi. E sad, neki su mi se javili, sad da li su obišli cijelu ulicu, to vam ne mogu reći. Vijećnika Tomislava Lehpamera zanimalo je dokuda je vodoopskrba i odvodnja stigla s izvedbom priključaka u Jagnjiš dolu. Što se tiče priključaka, brojka koju sam zadnje čuo je preko 50 i nešto, sad nemam točnu brojku. Što se tiče asfaltiranja i svega, kao što sam i napomenuo, mi pratimo tempo priključaka. Onim tempom, znači kako Vio praktički izvlači priključke, tako mi pripremamo cestu, evo sad je u planu praktički kroz, evo nadam se ako će vrijeme poslužiti kroz koji dan, znači za prvu trećinu da se izasfaltira jer je priprema već napravljena, velim, ukoliko vremenske prilike posluže. Bilo je i upita u kojoj fazi je izgradnja nogostupa u Maloj Gorici u ulici Ljudevita Gaja. Što se tiče izgradnje nogostupa, ona je započeta znači od strane od Marije Magdalene, znači prema centru Male Gorice. Znači, s obzirom da taj izvođač ima još jedno gradilište u Svetoj Nedelji, znači tamo smo mu rekli da je prioritet ipak vezan znači, za ovu cestu, znači Breze Jagnjiš do. Pa je to trenutno malo na stajanju, ali će se nastaviti čim se ovaj dio završi. A kad završe svi radovi, kreću novi projekti koji će doprinijeti boljim i ugodnim životu stanovnika Svete Nedelje. Dom za starije i nemoćne osobe Petrinja pokazatelj je kako društvo sve više starije te starije stanovništvu sve više treba pomoć. Ustanova je to koja takvu pomoć pruža i zbog toga treba pomoć županije za nove zaposlenike jer broj korisnika sve veći. Istakla je to ravnateljica Petrinjskog doma Magdalena Komes u razgovoru sa Sisačko-moslavačkim županom tijekom njegove posjete toj ustanovi. Pomoć Sisačko-moslavačke županije Domu za starije i nemoćne osobe u Petrinji bit će potrebna za sufinanciranje projekata koje dom planira prijaviti na natječaje iz fondova Europske unije, ističe ravnateljica doma. Dom za starije i nemoćne osobe Petrinja je zapravo sagrađen, ajmo reći, u dvije faze. S one strane je stari dio, a na njega je nadograđen ovaj novi dio, dakle sastoji se od stacionara i stambenog dijela. Imamo 188 korisnika. Velika je potražnja, zapravo sve veća za ovim dijelom gdje su nepokretni ili polupokretni. Domu, kaže ravnateljica, treba proširenje kapaciteta, a to je i najveći problem u gotovo cijeloj Hrvatskoj. Doprinos kvaliteti usluga je otvorenje ambulante za fizikalnu medicinu. U tom smislu se isto zahvaljujemo županiji što je odobrila zapošljavanje jedne osobe za fizikalnu terapiju i u tom smislu je povećan standard i skrb zapravo o našim korisnicima koji su među njima, dakle ima i pokretnih i nepokretnih da ne moraju odlaziti na preglede izvan zgrade nego se sve to obavlja u zgradi doma. Jel? I u tom smislu je povećana kvaliteta usluge. U domu planiraju i proširenje kuhinje, budući da je povećan broj korisnika kojima je potrebna dostava obroka. Pripremamo obroke i za dom za psihički bolesne odrasle osobe u Petrinji i za dom za starije na zaklade Josip Biskup Lang i također za naše sugrađane za vanjske korisnike. Tako da se dnevno skuha oko 1000 obroka dnevno. I u tom smislu treba povećanje kapaciteta prostora, pa ako Bog da i djelatnika. Doista velike su potrebe, pogotovo na ovom području Banovine i ovog dijela županije za smještaj korisnika u domove za starije i nemoćne. Jedini dom u Petrinji u vlasništvu županije ima još puno malih obiteljskih domova, međutim i ovo što je rekla ravnateljica, puno kvalitetnija skrb njega i sve ostalo je u ovakvim domovima nego negdje u obiteljskim smještajima, pa s te strane na nama je da stvorimo još bolji i kvalitetniji smještaj. Župan je istakao i kako se mora pronaći novi prostor na ovoj ili nekoj drugoj lokaciji, jer se ne može dozvoliti da se na smještaj čeka i po nekoliko godina.
Istakao je kako kroz socijalne fondove Europske unije postoji mogućnost osiguranja projekata za uređenje te dogradnju doma. Blagdan svih svetih i dušni dan datumi su kada se prisjećamo ne samo svetih i blaženih te naših pokojnika, već i onih koji su obilježili hrvatsku povijest i kulturu. Jedan od njih je zasigurno Šime Šimatović, poznati redatelj, scenarist i glumac na čijem su grobu na zagrebačkom Mirogoju zapaljene svijeće i položeni vijenci. Prije 2 godine hrvatska je kulturna scena ostala bez jednog od njenih najistaknutijih pripadnika, Šime Šimatovića, redatelja, glumca i scenarista, te dugogodišnjeg predsjednika Hrvatskog kulturnog kluba. U povodu obljetnice njegove smrti suradnici i predstavnici kluba te predstavnici grada položili su vijence i zapalili svijeće na grobu ovog velikana hrvatske kulturne scene na zagrebačkom Mirogoju. U ime gradonačelnika došli smo do gradonačelnica ja, položiti vijenac gospodinu Šimatoviću, koji je bio ugledan građanin grada Zagreba, predsjednik kulturnog kluba, ali je čovjek koji je pomagao, bavio se kulturom i ja sam imao veliko zadovoljstvo da smo podijelili 50 pijanina gradovima i mjestima koji su nastradali u Domovinskom ratu, širom Hrvatske. On je jedan od inicijatora bio toga. Bogu hvala da sam poznao takvog čovjeka i da smo imali takvog čovjeka koji je bio zaista nesebičan i izuzetno pošten čovjek. U ime Hrvatskog kulturnog kluba također smo položili vijenac dragom Šimi Šimatoviću koji evo prije neki dan bi navršio 99 godina svoga života. Šime je od samih početaka bio kulturni djelatnik i osnivač Hrvatskog kulturnog kluba. Ovo, kao što je rekao gospodin Šikić, bio je inicijator mnogih kulturnih događanja u Republici Hrvatskoj i Hrvatski kulturni klub, koliko to u svojim mogućnostima, može nastavljati aktivnosti. Podsjetimo, Šimatović je preminuo 2016. u 98. godini života, a hrvatska ga javnost pamti kao velikog humanista i prvog direktora Zagrebačke škole crtanog filma. Županijska udruga uzgajivača konja Krapina najveća je udruga te vrste u Krapinsko-zagorskoj županiji. Članovi postižu sjajne rezultate na mnogim državnim, ali i svjetskim izložbama konja. Županijska udruga uzgajivača konja Krapina osnovana pred 15 godina, za to vrijeme su postigli rezultate na svjetskom nivou. A županijska udruga uzgajivača konja Krapina od našeg osnutka, sad bomo imali mi već mi 15 godina, ali moram reći da smo već u startu, u polovici svojega mandata, već postigli jako dobre rezultate, da smo čak išli do Veronu na svjetsku izložbu. Ta svjetska izložba u Veroni bila je pun pogodak jer je konj Ričko proglašen najljepšim konjem izložbe. A prije toga smo dobili nagrade na županijske izložbe, na državne izložbe, a onda je slijedila i ova svjetska izložba i tam smo se predstavili sa konjem Ričkom, gdje smo postigli, sami znate, najbolje rezultate kada je mogle biti. Kad se talijanski guverner s nama slikal, onda znate da je to bila jedna velika težina i kvaliteta. Takvi rezultati nisu slučajni, već su plod dugotrajnog rada i pažnje u uzgoju konja. Svaki uzgojivač mladi koji počne sa konjima da bi došao do dobroga rezultata, on mora u startu najprije nabaviti si rasplod dobra od dobrih rasplodnih grla podmladak. I onda od najboljega križati najbolje, znači najbolje tata, najbolja mama i onda mora i žrebe biti dobre. I onda od toga dobra, sama dobra hraniti i od toga se postiže rezultata. Uzgojni ciklus konja je dugotrajan i potrebno je dosta godina da se uopće vidi da li je ždrijebe pogodno za daljnji rasplod. Jer konji nisu kokoši od danas do sutra. A konja ciklus to traje, kobila nosi 11 mjeseci i još je onda poslije toga ga morate 3 godine hraniti da bi već vidjeli. Znači to, da je to 4 godine da bi prvo ždrijebe vidjeli kaj bi uz njega zišle. E onda se on 4, 5, 6 godina još dalje razvija, širi, napreduje, ak je kvalitetan. Po
posao uzgoja konja iziskuje ogromnu ljubav i strpljenje. Problem uzgoja u Hrvatskom Zagorju je da se konje ne mogu pustiti na slobodu, kao primjerice u Lonjskom polju gdje su konji vani od proljeća pa do kasne jeseni. U Hrvatskom Zagorju nema takvih površina i hranu je potrebno donositi i pripremati, a to iziskuje puno truda i troškova. U povodu Svjetskog dana moždanog udara i ove su godine svi zainteresirani građani na Zagrebačkom Cvjetnom trgu mogli besplatno izmjeriti krvni tlak te se uz pomoć savjeta liječnika pobliže upoznati s preventivnim aktivnostima i važnosti zdravog načina života. Jer čak 90% moždanih udara može se spriječiti ako se simptomi prepoznaju na vrijeme. Grad Zagreb u suradnji s Kliničkim bolničkim centrom Sestre Milosrdnice i Referentnim centrom za neurovaskularne poremećaje obilježio je Svjetski dan moždanog udara javnozdravstvenom akcijom na Cvjetnom trgu. Cilj ovogodišnje kampanje Potpora za život nakon moždanog udara je podizanje svijesti javnosti o ključnim problemima i potrebama oboljelih od moždanog udara, ali i osobama koje skrbe za oboljele, a sve kako bi se postigla najbolja moguća kvaliteta života nakon moždanog udara. Ove godine želimo osvijestiti da je izuzetno važno kad se već jednom desi moždani udar da možemo pomoći našem pacijentu, uključiti ga što ranije u rehabilitaciju, dakle rana neurorehabilitacija već u jedinicama za liječenje moždanog udara na odjelima, znači neurologije, i nakon toga bi željeli da svi naši pacijenti mogu dobiti rehabilitaciju stacionarnog tipa gdje će im se dati odgovarajuća njega, skrb, da bi se što prije, što ranije uključili u aktivni život kao što su imali prije moždanog udara. Na godišnjoj razini u svijetu od ove bolesti oboli 17 milijuna ljudi, a u Hrvatskoj njih 11 tisuća. Moždani udar prvi je uzrok invalidnosti i drugi uzrok smrtnosti u Hrvatskoj. Pa dakle, simptomi moždanog udara uglavnom se dešavaju naglo, iznenada. To je najčešće ili utrnulost ili slabost dijela tijela, objesi se usna, oslabi ruka, noga, iznenadno nastala vrtoglavica, jaka kao nikad do tad glavobolja, zatim smetnje govora, pacijent ili ne može izgovarati ili ne razumije šta mu se govori, smetnja vida, dakle to su najuobičajniji simptomi moždanog udara koji zahtijevaju da se isti čas nazove ili hitna pomoć ili što prije dođe u jednu od neurologija kako bi se u Zagrebu, imamo sreću, imamo na 4 mjesta neurologije i u svakom trenutku pacijent može dobiti odgovarajuću skrb. Obilježavanjem ovog dana također se naglašava činjenica da je moguće spriječiti moždani udar, ali i postići oporavak oboljelih i povećati kvalitetu života ako znamo činjenice o moždanom udaru, osobito uzrok i simptome. Čak 90% moždanih udara može se spriječiti ako se simptomi prepoznaju na vrijeme. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama, slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodan vikend.